8%. Sve ovo zahtjeva dobru pripremu i organizaciju. Hrvatska je država koja je prije 30. Dakle, prema jutrošnjim podacima koje mi je dao potpredsjednik Božinović, evo ja ću sada precizno spomenuti. Dakle, do jutros je poduzimamo mjere kako bismo taj udar na standard građana i na naše gospodarstvo ublažili. No, današnja tema je prije svega koordinacija daljnjih aktivnosti oko prihvata ukrajinskih izbjeglica. Zahvaljujem svima koji zadnjih nekoliko tjedana predano rade na toj temi, a ovdje smo svi. Zahvaljujem posebno našim županicama i županima na svemu što su poduzeli u svojim županijama. I cilj je da današnji susret na ovoj razini učini našu koordinaciju još djelotvornijom, još učinkovitijom i da ona bude 4556 žena ili 48,7%, muškaraca 1172, 12,5%. Koordinacija kroz civilnu zaštitu Crveni križ s izbjeglicama koje su u Hrvatsku došle iz Bosne i Hercegovine, a dio su bili naravno Hrvati koji su u tom trenutku napuštali Srbiju. Sve to nam daje mogućnost da djelujemo na temeljima tih iskustava kada smo pokazali veliku solidarnost. Ta solidarnost se i danas očituje i u potpori javnosti, jer i političkim stavovima svih praktički, osim manjih iznimaka, za djecu, o uključivanju u školski sustav. Smatram da su svi ti elementi dobro postavljeni, sada ih moramo samo perfektuirati na razini koordinacije središnje vlasti